Главата прича или прича о слову Г. Glave, glavice, glavetide. Svijetom se glavetaju. Glave friziraju, glavo vratoriraju, glavo šeširaju, glavo okretiraju, glavo klimaju, glavo nenegiraju, glavo dadagiraju. Neke su glave, tvrde kao kamen. Da je da i ne je ne, za njih kao znamen. Takva glava teško svača stvari u životu. Ne mari za druge grave, već za volju svoju. Neki ovim svijetom idu kao muhe bez glave, baš kao što muhe za prometne znakove ne mare. Pravac za njih ne postoji, ni put, ni staza, ni cesta. Oni uvijek samo žure, od mjesta do mjesta. Kažu da dobra priča ima glavu i rep, pa kad je ti napišeš, osvojio si cijeli svijet. Pa se tvoja glava tom pričom ponosi i rep na toj glavi što ga vjetar nosi. Jadan li je onaj koji nosi glavu punu briga, jer njega svaka stvar na ovom svijetu dira. I pogledi, i riječi, i jučer, i danas, i sutra. Te brige se redaju od večeri do jutra. Popeti se kome na vrh glave. Veći je uspjeh i od Himalaje. Jadan taj koji tebe sad na glavi nosi. Te mu stojiš kao ukras u njegovoj kosi. Spašavati živu glavu
pothvat je pravi, koju svako živo biće u nevolji brani, jer lako za druge dijelove tijela. Oni neće raditi svoju funkciju ako glave nema. Misliti svojom glavom stvar je životno važna. Osoba koja tu glavu nosi vrlo je snažna. Njegova glava samo njega muči, a u tuđu glavu bolje je ne ući. Glave se skupe skupa da se skupaju. Kad se sportaši sportašaju, kad se sastanci sastančaju, kad se problemi problemaju, kad se rješenja rješenjaju. Marku nikako ne izlazi iz glave jedna Ana. Udarila ga u glavu čista ljubav prava. Ani nikako ne izlazi iz glave jedan Marko. Da se oni vole, to sad već zna baš svatko. Čiča miča, gotova je priča, a do sljedećeg se slova uzdignute glave hodati mora.